Brak je baš poput mora. Često u njemu uživaš, ponekad troniš, ali na kraju uvijek plivaš na površinu. Zapamtite da ljubav nije u tome koliko često govorite volim te. Ljubav je sve ono što radite da to i dokažete. Vole reći da je ljubav slijepa, ali ja uopće ne vjerujem u to. Svatko tko je ikada bio u krugu od 20 km od ovog para, mogao je jasno vidjeti koliko se naši mladenci vole.